Dobar dan, dragi šestaši, i dobrodošli u još jednu video lekciju za šesti razred. Moje ime je Matilda Marković i danas ću s vama održati sat hrvatskog jezika. Kao što ste i sami primijetili, već se neko vrijeme bavimo čudesnim. Ulazimo i istražujemo čudesne svjetove i upoznajemo čudesne likove. I danas ćemo se baviti čudesnim. Zakoračit ćemo zajedno u svijet bajke kako bismo pronašli istinu, kako bismo otkrili što je dobro i pravedno. Danas ćemo zajedno krenuti u potragu za istinom. I ovo je prvi dio lekcije. Drugim dijelom bavit ćemo se idući sat. Odgojno-obrazovni ishodi današnjeg sata obuhvaćaju i idući sat te podrazumijevaju slušanje i tumačenje bajke na temelju suodnosa motiva i teme. Učenici će uočiti i objasniti etičku poruku bajke, staviti u suodnos stvarno i nestvarno u bajci i prepoznati pripovjedača u trećoj osobi. Dragi učenici, mi ćemo danas upoznati Kamishibai tehniku pripovijedanja, poslušat ćete bajku Kako je potjeh tražio istinu Ivane Brlić-Mažuranić u Kamishibai tehnici pripovijedanja, te izdvojiti pozitivne vrijednosti koje promiče ova bajka. Djeco, prije nego što krenemo s pričom, red je da upoznate i tehniku u kojoj ću vam ispričati priču, a to je Kamishibai. Ne znam jeste li se do sada ikada susreli s Kamishibajem, ali evo za sve postoji prvi put. Što je Kamishibai? Kamishibai je umjetnost pripovijedanja uz pomoć slika na maloj drvenoj pozornici. Potječe iz Japana. To je tradicionalni oblik pričanja priča djeci. Naime, početkom prošlog stoljeća na ulicama Japana pojavili su se tradicionalni pripovjedači koji su biciklom putovali iz sela u selo. Tada nije bilo trgovačkih centara gdje bi se mogli kupiti slatkiši, nije bilo ni mobilnih telefona, pa su djeca svoje slobodno vrijeme provodila vani. Ti ulični prodavači prodavali su ručno izrađene slatkiše. Osim slatkiša, na biciklu su imali pričvršćenu i malu drvenu kutiju koja se zvala butai. Kada bi došao u neko selo, prodavač slatkiša udarao je svojim drvenim štapovima i pozivao djecu. Djeca bi se brzo okupila oko njega, kupila slastice i posjedala oko bicikla. Za nagradu što su kupili slastice, djeca su dobila priču. Bila im je to lijepa nagrada za njihovu kupnju. Kazivač ili pripovjedač priča, djeco, bio je jako domišljat, a njegove priče dobile bi nastavak idućom novom kupnjom slastica. Zamislite, djeco, dobili su za nagradu priču. Tako ću i ja vama danas pokloniti za nagradu priču. Naravno, od mene ne morate kupiti slastice, možete uzeti one koje već imate, udobno se smjestite i poslušajte priču. Priču koju ćete danas čuti napisala je naša poznata hrvatska autorica bajki Ivana Brlić-Mažuranić, a priča se zove Kako je potjeh tražio istinu. Dobar dan, ja sam Matilda Marković i danas ću vam ispričati još jednu Kamishibai priču. Danas ćemo zaploviti u svijet bajke i ovdje nas očekuje jedna priča. Priča Kako je potjeh tražio istinu Ivane Brlić-Mažuranić. Pa krenimo. Bilo je to da u davno doba na jednoj krčevini u staroj Bukovoj gori živio je starac Vijest sa svoja tri unuka, Ljutišom, Marunom i najmlađim Potjehom.
Jednog jutra u proljeće ustade starac vijest jako, jako rano i probudi svoje unuke. Pošalje ih u šumu da vide jesu li se pčelci probudili. Unuci su bili jako poslušni, odmah su poslušali djeda i krenuli kroz šumu. U šumi je bio mrak, nije još svanulo, te im nije bilo ugodno kročiti šumom. Tako su započeli razgovor, no ubrzo su započeli i pjevati od straha i da dozovu sunce. Bilo ih je strah zato što je prije zore šumom koračao bjesomar. On je bio vođa šumskih bjesova. Pa tako momčići i zapjevaše. Moj Božiću, Svarožiću, zlatno sunce, bijeli svijet. Moj Božiću, Svarožiću, lunaj lije, lunaj le. I tako pjevajući opaze na brdu nasuprot njih blještavu svjetlost. Pojavio se Svarožić u blistavom odijelu, a oko njega svjetlila je zlatna kabanica. Što me zovete kad me se bojite, momčići ludovčići, nasmije se Svarožić. Svarožića zovete, Svarožića se bojite, bijeli svijet spominjete, bijeloga svijeta ne poznate, nego hajde da vama pokažem svijet i nebo i zemlju i da vam kažem što vam je suđeno. U taj tren zamahne Svarožić svojom zlatnom kabanicom, zahvati i ta tri momka i povede ih na čudnovato putovanje. Vidjeli su polja, šume, livade, sve ljepote i bogatstva ovog svijeta, ali isto tako vidjeli su i razno oružje, smrt, glad, plač, različite ratove, pljenove, vojskovođe. Od svega toga što su bili vidjeli, momčićima se zavrti u glavi, smutilo im se pred očima. Tada im se Svarožić obrati pa im reče: evo, moji momčići ludovčići, sada ste vidjeli čega na svijetu ima, a sad čujte što vam je suđeno, što trebate raditi za svoju sreću. Ostanite na krčevini i ne ostavljajte djeda dok on vas ne ostavi, momčići ludovčići. Ne idite u svijet ni za dobrim ni za lošim poslom dok ne vratite ljubav djedovu. Nakon toga Svarožić zamahne svojom zlatnom kabanicom i nestade, a u šumi postade dan. No sve je to slušao i gledao zli bjesomar koji se bio sakrio među bukove krošnje. Bjesomar je već dugo živio u mržnji prema starome vijestu. A mrzio je bjesomar starca vijesta, jer starac bijaše zapalio sveti oganj, čiji je dim bjesomaru jako svetao. Kašljao je bjesomar od dima svetog ognja. No bjesomaru se nije ni svidjelo što je u šumi vidio, što je Svarožić rekao momcima. I mislio je, ako momci poslušaju Svarožića, kako će onda on uspjeti nauditi starcu vijestu. I dok su tako momčići ludovčići zbunjeni koračali šumom prema svojoj kući, bjesomar je pojurio kroz šumu do šumske rakite, gdje bijahu bjesovi. Bjesovi su bili sitni, nakazni, guravi, mrljavi, razroki i svakojaki. Igrali se oni po cijeli dan po rakiti. Zviždali, pištali, cijugali, vijugali, lakrdijali. Bijahu oni luda i bezglava čeljad. Bjesomar tako izabere trojicu
bjesova i odluči ih poslati trojici braće. Kad su stigli do djedove kolibe, upita djed najstarijeg od trojicu braće Maruna što je vidio i što mu je Svarožić rekao. No Marun zablokira, nije se mogao sjetiti što mu je rekao Svarožić, a bijes koji ga je promatrao iza kamena brzo mu sjedne i na rame ispod košulje, pa mu kaže: reci, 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 reci Marune, vidio sam silna bogatstva, stotinu pčelaca, kolibu od drva tesanoga, mnogo blaga najskupljega, i rekao mi Svarožić, bit ću najbogatiji među braćom. Marun je ponovio riječi kojemu bijes bijaše izrekao. Djed ode do Ljutiše. Ljutiša, a reci mi, molim te, što je tebi Svarožić rekao? Drugi bijes također brzo ode ispod Ljutišine košulje, pa mu se prišulja do uha i reče: reci, reci Ljutiša, vidio sam mnogo ljudi oboružanih, mnogo lukova i strijela, mnogo robova okovanih, i rekao mi Svarožić, bit ćeš najsilniji među braćom svojom. Djed ništa nije rekao, samo je uzdahnuo. Otišao je do najmlađeg unuka, pa ga priupitao: a potješe, reci ti meni, što je tebi Svarožić rekao? No potjeh koji je volio istinu više od svega, nije znao i nije se mogao sjetiti što mu je Svarožić rekao. U tom trenutku najmlađi bijes, ali i najružniji, priđe do potjeha, pa mu kaže: reci potješe, sve nebo i sve zvijezde i sve oblake sam upoznao, i reče mi Svarožić, bit ćeš mudrac najveći i razumjet ćeš što govore vjetrovi i što kazuju zvijezde. No potjeh je više od ičega volio istinu i zbog toga nije mogao ponoviti ono što mu je bijes rekao. Bijes nego ga je udario nogom, i bijes brže bolje od bola i od udarca pobježe u šumu. Razmišljao je tako potjeh, razmišljao, no nije se mogao dosjetiti istini. Odluči poći u šumu. Djed je bio žalostan jer nije znao hoće li dočekati njegov povratak. Potjeh je tako pokupio svoje stvari, pozdravio se sa braćom i odlučio krenuti u šumu dok ne dozna istinu. Pratio ga je i njegov bijes, jer mu je bjesomar naredio da ga ni pod koju cijenu ne napušta. Prolazili su dani, prolazili su mjeseci, bjesovi su svakodnevno dosađivali potjehu, no potjeh se nikako nije mogao sjetiti što mu ono bijaše Svarožić rekao. I dok je tako potjeh razmišljao što mu ono bijaše Svarožić rekao, djed je za to vrijeme živio s Marunom i Ljutišom, koji su cijele dane samo slušali svoje bjesove. Djed je shvatio da smeta svojim unucima i da će ga se uskoro riješiti. One noći kad je potjeh razmišljao o djedu, Marun i Ljutiša su se odlučili riješiti djeda. Odlučili su ga zatvoriti u njegovu kolibu i zapaliti. Dogovorili su se da će obići cijelu planinu i vratiti se kad sve bude gotovo. Kad je vatra konačno zahvatila krov, probudio se i djed, i tad je shvatio što se dogodilo. Sjeo je pričekati svoju smrt. Djedu je jedino bilo žao što nikada više potjeha neće vidjeti.
Sljedećeg jutra, nakon neprospavane noći, potih je otišao do Zdenca kako bi rashladio svoje vruće obraze. No kada se približio, obasjala ga je svjetlost i ugledao je Svarožića. Bio je jako sretan što ga vidi, jer konačno će ga sada moći priupitati što mu ono bješe rekao. Hej, momčiću, rekao sam ti da ostaneš uz djeda i da ga ne ostavljaš dok mu ljubav ne vratiš i dok on tebe ne ostavi. Tako je, momčiću Lodovčiću, rekao sam ti, ne ostavljaj djeda dok on tebe ne ostavi. U tom trenutku potjeh je shvatio što je napravio i odlučio se odmah vratiti svome djedu. Krenuo je do Zdenca kako bi se umio i ohladio užarene obraze, no previše se nagnuo i upao. Bijes je sve to promatrao. Oja oj, danas je gotov posao moj. Oja oj, dovršen je posao moj. Nema više potjeha. Cičao je tako bijes. No kada je malo bolje razmislio i kada je njegovo veselje splasnulo, bijes se rastužio. Bilo mu je njemu ipak lijepo s potjehom. Bio je sam, a sad se morao vratiti tamo u Rakitu među 500 ostalih bijesova. Tad je na jednom bijes počeo zavijati, čupati dlake s kožuna koji je ostao iza potjeha, kad su naišli upravo Ljutiša i Marun sa svojim bijesovima. Kad su čuli viku i ugledali potjehom kožun, pohitali su da vide je li potjeh u nevolji, no nisu se previše žalostili, jer dogod su sa sobom nosili svoje bijesove, niti su za kim mogli žaliti, niti žalovati. Čuvši za pomaganje bijesa, njihovi bijesovi se uznemire, a budući da su bili jako složni i vjerni, pohitali su iz torbe kako bi pomogli svome prijatelju. Primili su kožun sa svake strane te su odvukli bijesa u Rakitu k bijesomaru. A tada se po prvi puta Ljutiša i Marun nakon dugo vremena pojaviše bez svojih bijesova. I u tom trenutku u glavi im se potpuno razbistrilo. Shvatili su što su napravili i kakvu su nepravdu napravili prema svome djedu. Shvatili su da i potjeha više nema i brže bolje požurili su kroz šumu natrag u djedovu kolibu. Kad su stigli do kolibe, krov je bio već potpuno izgorio. Obili su klin i iznesli starca kojem je plamen već polako zahvatio noge. Kad je djed otvorio oči, odmah je pitao za potjeha, a unuci mu rekoše da se potjeh utopio u Zdencu. Ispričali su mu se za svoje postupke. Nisu znali što su činili, jer su bili pod utjecajem svojih bijesova. Djed im oprosti sve njihove grijehe i zatraži od njih da ga odvedu kod potjeha. Oprostivši im zlo koje su mu nanijeli, djed zatraži od Ljutiše i Maruna da ga odvedu na mjesto gdje je umro potjeh. I tako se sva trojica zaputiše kroz šumu njima dotad nepoznatim putem prema potjehu, prema Zdencu. No Marun i Ljutiša ubrzo zaključe da je put čudan, da nikada dotada nisu tim putem kročili. Djed ih ohrabri i kaže da moraju krenuti dalje. Pred njima nije bilo ničega, ni gore, ni doline.
nego se pružao bijeli oblak, kao bijelo more, a po njemu stakleno brdo, na kojem bijaše zlatan dvor. Bio je to Svarožićev dvor, iz kojeg je blistao sjaj, a u kojeg nije puštao nikoga tko je imao grijeha. Gledali su sva trojica, a djed je na stepenicama koje vode do dvora opazio uplakanog Potjeha, čije je lice bilo pokriveno rukama. Evo me, djede, neka velika svjetlost me je prenijela ovamo, ali me u dvor ne puštaju, jer sam o tebe se ogriješio, reče Potjeh. Starca je obuzela velika tuga, oprostio se s Ljutišom i Marunom, te se stepenicama uputio prema Potjehu. Vrata se odmah otvoriše, te i dočekaše gosti i plemeniti uzvanici. Marun i Ljutiša u velikom strahu vratili su se kući i od tada su živjeli kao časni ljudi. Brinuli su se da se sveti oganj više nikada ne ugasi. Odgojili su generacije dobrih i plemenitih ljudi i poučavali su svoje potomstvo svemu onome što ih je djed poučio. A kada su bjesomaru ona tri bijesa donijeli Potjehov kožun, on je shvatio da su mu pobjegla sva trojica, i Ljutiša, i Marun, i Potjeh. I bio je toliko bijesan da je trojici bjesova dao podrezati rogove. Bjesomar je ipak najgore prošao. Svaki dan je i dalje kašljao od svetoga dima. Ništa dakle ne osta bjesomaru od svega ovoga negoli prazan kožun Potjehov. Čiča miča, gotova je priča. I ja sam tamo, djeco, bila i vino sam pila. I još uvijek mi je jezik mokar. Draga djeco, nadam se da ste uživali u slušanju ove priče, baš kao i ja dok sam ju pričala. A sada uzmite svoje olovke i bilježnice i procijenite svoju vještinu praćenja priče, te zapišite sljedeće. Zapišite tri pitanja koja imate o ovom tekstu. Možda su vam neki dijelovi priče bili nejasni ili ste naišli na neke nepoznate riječi. Zapišite dvije činjenice iz priče za koje niste očekivali da će se dogoditi, a ja sam sigurna da ste ih zamijetili. I podijelite s nama jedno slično iskustvo iz svoga vlastitog života. Povežite neki događaj iz priče s osobnim iskustvom. I eto, draga djeco, vidimo se u idućoj video lekciji kada ćemo malo više govoriti o ovoj priči. Doviđenja!